Poštovani gledatelji, vrijeme je za EU prognozu. U naše krajeve stigla je povoljna fronta od 10 milijardi eura. Nad 6430 tvrtki nestati će oblaci sumnje, a sunce će zasjati i za 50.000 poljoprivrednika. Pozitivna promjena klime čeka tvrtke inovatore uz potpore za 800 patenata, a isto vrijedi i za 23.000 studenata i učenika. Više na strukturni fondovi HR. Sad je pravo vrijeme.